Dobar dan i hvala svima što ste došli na našu konferenciju za medije. Danas bismo htjeli zapravo komentirati dvije povezane teme. Prva je drugo čitanje Zakona o osobnoj asistenciji koji je na dnevnom redu, kao što znate, sutra, i drugo je najavljene izmjene Zakona o socijalnoj skrbi u onom polju koji se tiče roditelja njegovatelja s jedne strane i uklanjanje zabilježbe na jedinu nekretninu korisnicima zajamčene minimalne naknade, o čemu će govoriti kolegica Raukar, a onda nakon toga naravno i vezano uz aktualnosti, ako bude pitanja. Dakle, prvo bih ja rekla par riječi o ovim izmjenama Zakona o osobnoj asistenciji. Znači, za nas su dva ključna pitanja. Prvo pitanje je tema uvjeta rada, a drugo pitanje se odnosi naravno na same korisnike, odnosno na satnicu. Mi smo od početka govorili i inzistirali na tome da je dakle, ključno pitanje ovog zakona kako u praksi naći dovoljan broj asistenata, kako bi osobe s invaliditetom zaista mogle i konzumirati sada zakonom zajamčeno pravo na osobnog asistenta. S obzirom na neke procjene, broj osobnih asistenata trebao bi se udvostručiti, a istovremeno već sada imamo manjak osobnih asistenata, o čemu svjedoče i osobe s invaliditetom. Razlog tome je bio i taj da do sada su osobni asistenti često radili na ugovore na određeno, na pola radnog vremena za otprilike 2000 kuna, i sama ta činjenica govori o tome da to nije održiv posao i da u tom sektoru jednostavno imamo fluktuaciju radne snage. Dakle, za nas u tom smislu, na čemu smo inzistirali, je da se osigura dostojanstvena plaća i puno radno vrijeme. Zašto puno radno vrijeme? Zato što upravo zbog tog što jedan korisnik vrlo često ne može ostvariti punu satnicu osobne asistencije, pa i prema ovom zakonu, zato se dešava zapravo da osobni asistent, da se osobnim asistentima da imaju do pola radnog vremena. Dakle, trenutnim zakonom nije određena minimalna cijena rada, mi smo tražili da se odredi i da se veže uz plaću i radna mjesta u sustavu socijalne skrbi, kako bi bila usporediva s radnim mjestima dakle, sustavu socijalne skrbi, i kako bi onda te plaće zajedno s drugim plaćama mogle i rasti. Za sad još uvijek nemamo garancije za takav smjer, ali iskreno se nadamo da će se to dogoditi. Ministar navodi da će osigurati kapacitete iz programa Zaželi da bi se zapošljavalo osobne asistente. Svakako se nadamo da će to biti slučaj, ali želim naglasiti da program Zaželi, on nije namijenjen zapravo samo osobama s invaliditetom, već su u njemu radile zapravo i osobe koje su brinule za stariju i nemoćnu populaciju kojima je potrebna pomoć u kući. Dakle, nama treba širenje usluga i širenje bazena ljudi koji mogu obavljati taj posao, ne zapravo prelijevanje iz jedne usluge u drugu. To je pogotovo slučaj i zašto govorimo, zašto inzistiramo na dostojanstvenim uvjetima rada, je i to što znamo da će, s obzirom na populaciju koja stari, ne samo u Hrvatskoj nego i u cijeloj Europi, zapravo se više govorimo o ekonomiji skrbi, gdje će biti potrebno povećanje, značajno povećanje poslova upravo u ovom sektoru, i da bismo to dosegli, trebamo kvalitetno postaviti temelje i zapravo omogućiti dostojanstven rad. Po pitanju korisnika, dakle, jedna od tema koju vrlo često spominju osobe s invaliditetom je da trenutna satnica ne odgovara zapravo različitim potrebama korisnika. Ističu recimo da maksimalnu satnicu od 16 sati dnevno može ostvariti osoba samo s najtežim tjelesnim oštećenjem koja živi sama, a i sami govore da takvih osoba je vrlo malo jer one u praksi zaista ne mogu živjeti same. Htjela bih istaknuti vezano uz korisnike nešto što i pravobraniteljica za osobe s invaliditetom je istaknula, a to su oni nevidljivi invaliditeti na koje često zaboravljamo, to su osobe sa intelektualnim i mentalnim teškoćama. I pravobraniteljica je još tijekom prvog čitanja upozorila kako po trenutnom prijedlogu zakona zapravo oni nemaju osiguran dovoljan broj sati osobne asistencije.
recimo osobe s intelektualnim oštećenjem četvrtog stupnja mogu ostvariti zapravo maksimalno 4 sata dnevno osobne asistencije. I zbog toga je pravobraniteljica upozoravala da tim osobama prijeti institucionalizacija i odnosno izolacija od svoje sredine, smještanje ustanove umjesto da imaju neovisan život u obitelji i zajednici. Treća stvar vezano uz poboljšanje, nešto je poboljšan pristup osobnoj asistenciji djeci s teškoćama u razvoju i osobama s invaliditetom koji imaju roditelje i njegovatelje i to na 88 sati, ali još uvijek je to iznimka, dakle, za dvočlana kućanstva, za jednoroditeljske obitelji i tako dalje. Ne radi se, dakle, o punom opsegu prava. Mi smo naglašavali da je osobni asistent pravo svake osobe s invaliditetom na neovisan život i u tom smislu te dvije mjere nisu međusobno isključive. Za kraj, vezano uz Zakon o osobnoj asistenciji, možemo reći da je naravno dobro da osobni asistent konačno postaje zakonsko pravo osoba s invaliditetom, što znači da neće više biti samo projektno financirana usluga, što znači da time država konačno na sebe preuzima obveze, svoje obveze prema osobama s invaliditetom i prema Ustavu i prema međunarodnim konvencijama i to je nešto što osobe s invaliditetom čekaju već duži niz godina i zapravo one su se primarno za to izborile. Dakle, trebalo bi s ovim zakonom biti osigurana veća dostupnost i regionalno ujednačenije pravo na osobnog asistenta, međutim, uz ove preduvjete koje sam rekla, dakle, dostatne satnice i da se nađe dovoljan broj asistenata. Eto, toliko zapravo Zakon o osobnoj asistenciji, a sada bih zamolila kolegicu Raukar da kaže nešto više o zakonu, odnosno izmjenama Zakona o socijalnoj skrbi.